Najslikovitije mjesto na uskrsni ponedjeljak ipak su bile Vodice. Tako je, u Vodicama je danas održan 12. festival žudija. Riječ je o manifestaciji kojom se želi prikazati i očuvati bogatstvo običaja u korizmenom razdoblju kroz sveto trodnevlje. Vodičani koji ove godine obilježavaju 100 godina od prvog spomena žudija u svom mjestu, ugostili su tako danas čuvare Kristova groba iz 35 župa. Postrojilo se na Vodičkoj rivi 1000 čuvara Kristova groba, svatko sa svojim običajima. Predaje kaže, prenesen je ovaj običaj iz Italije. U Poljicima postoje zapisi, znači Poljički statut iz 16. stoljeća datira. U njemu stoji da su Poljičani, brati mi po dvojica na uru, čuvali Isusov grob. U žudije ne može svatko. Pravila su jasna. Prvo, život u skladu s Božjim zapovjedima. Šta sličnije, to bolje. Ne mora se 100%, ali šta više. A odora koliko i žudijskih trupa. Uniformu Austro-Ugarske mornarice Vodičani su zamijenili onom rimskih vojnika. Prije točno 100 godina šivale su se u Bečkom kazalištu. 1912. godine na Veliku srijedu su došli prvih 6 kompleta odora, znači kacige, kožne kacige i košulje, koje su isto kao danas. Baš poput 12-orice rimskih vojnika koje spominje Matejevo evanđelje, suočili su se žudije s čudom, otvaranjem Kristova groba i uskrsnućem. Rituala padanja koliko i župa. Nakon što on kaže za nama, naš vođa, mi trčimo niz crkvu i guramo, pa ne bi bilo dobro da ljudi budu u crkvi, bude nekad nekakva ozljedica i tako, ali ništa posebno. Preživjeli su žudije tijekom proteklog stoljeća i mnogo teže udarce. To nisu voljeli ni crkvene, ni svjetovne vlasti. A ti običaji su zbilja prekrasni, ne samo žudiji, nego te pjevanja i sve ono što se dešava u velikom tjednu. Prizori prožeti uskrsnom simbolikom ravnodušnim nisu ostavili nikoga. Ovo do sad nismo vidjeli, ovi dečki u odorama i dobro je, uglavnom dobro je, lijepo. Za budućnost nema straha. Domaćinstvo festivala žudija razgrabljeno je do 2039. Bio si danas u Vodicama. Kakav su ugođaj stvorili stari vjerski prikazi? Bio je ovo dan prepun zajedništva, pozitivne atmosfere. U procesiju se uključilo ukupno 1000 žudija, što je apsolutni rekord. Njima su se pridružili i gosti iz Zagorja i svi su oni predstavili tradicionalne prikaze trenutka pada na tlo kada se čuju vijesti o Kristovom uskrsnuću. Tu baš nastaju prave zanimljivosti jer svaka župa ima svoju posebnost. Od odore pa sve do običaja i izvedbi. Naravno, najveseliji i najponosniji bili su vodički žudiji. Oni su proslavili 100 godinu postojanja, a također ponosni su bili i oni iz Tisnog. Izazvali su posebne emocije kod ljudi jer ih je predvodio jedini preživjeli vatrogasac iz kornatske tragedije Frane Lučić. Više o svemu u prilogu. Kristovo uskrsnuće je jedinstveno, a običaji različiti. Raspoloženje, odjeća, pa čak i vojna oprema. A uz dobru volju i dosljednost potrebna je čvrsta vjera. A treba biti šta bolji po crkvenim zakonima. A ja sam harambaš. Što to znači? To je ono glavno. To je jedna tradicija, znači to se što nastavlja godinama i to se prenosi na mlađe ljude. Nekima nije bilo teško ni nositi drvo križa. Nekih 50 kila. Pa nije mi težak, to je moja dobra volja i spreman sam na to, tako da je još teži ne bi bio težak. Iza domaćina vodičkih žudija cijelo je stoljeće tradicije. Ovdje je festival i započeo. To je stvarno osobita čast. Posebno sad u ovom 100. jubileju. To je, mene kao zapovjednika je to dopalo, stvarno baš sam ponosan. Osim u starim običajima, Vodičani su uživali u uskršnjem doručku. Brzo je razgrabljena i divovska pletenica. Nisam pletenicu očekivala, iznenadila me pletenica. Odlično, super. Doručak na otvorenom oduševio je turiste. Izvrsno je što cijela zajednica iziđe jednom godišnje na zajednički doručak. Zaista je prekrasno. Žudiji nastavljaju suradnju, a najbolje ih spajaju, kažu, blagdanske delicije i starinski običaji.
A ono što posebno veseli je izuzetno veliki broj mladih žudija iz svih dijelova Dalmacije. I kako sami kažu, oni ponosno nastavljaju običaje svojih pradjedova i baš zato nema bojazni da će se tradicija žudija utrnuti. Baš suprotno, za sam festival vlada toliki interes da je popis budućih gradova domaćina popunjen sve do 2039. godine.